Hrvatskoj premalo reciklažnih dvorišta i zelenih otoka. Dobar primjer Velika Gorica. Reciklažna dvorišta ili zeleni otoci mjesta su na kojima građani besplatno mogu odlagati otpad. Baterije, lijekove, papir, staklo, plastiku, akumulatore, elektronički otpad, namještaj. Problem je što je takvih zelenih otoka u Hrvatskoj premalo. Ljude se ne uči i ne potiče na ekološki osviješteno ponašanje. Dobre primjere pronašla je Elizabeta Biočina. Marija Jereb živi u zagrebačkom naselju Stenjevcu i svaki tjedan nosi i odvaja smeće u reciklažno dvorište. Čim mi se nakupi, obavezno donesem. I šta sve odvajate da vidimo? Evo svašta. Ove PET limenke? Da, evo kupanje. Papir, staklo, sve. Sve ono što u domaćinstvu se rabi. Normalno, jednostavnije mi je tu donijeti. Mariji nije problem odvajati otpad jer se kaže jedno od 7 zagrebačkih reciklažnih dvorišta, odnosno zelenih otoka, nalazi upravo u njezinu kvartu. A radnici na reciklažnim dvorištima svjedoče da je takvih kao što je Marija svakim danom sve više. Od 50 do 70 osoba, znači dnevno prođe kroz jedno radno vrijeme. I šta najčešće nosi? Pa najčešće se nosi karton, folija, to je u najvećoj količini. Onda plastični ambalažni otpad, pa stakleni ambalažni otpad i nešto elektronička oprema. I dosta namještaja. Za iznenaditi je da dođe čovjek i donese 2 baterijice od daljinskoga, znači ne baci u prirodu, nego donese ovdje kod nas da mi to možemo zbrinuti. Ipak, kada se uspoređujemo s većinom građana Europske unije, naša ekološka svijest nije na zavidnoj razini. Još uvijek smo ispod standarda koji zahtijeva europska obitelj. Većina stanovnika Hrvatske ne mari previše i ne odvaja otpad. Jedan od razloga jest i manjak mjesta na kojem otpad možemo odvojeno baciti. O tome koliko će jedna općina, grad ili mjesto imati reciklažnih dvorišta, odnosno kako će gospodariti komunalnim otpadom svojih građana, odlučuje lokalna samouprava. Čistoća namjerava, dakle, dugoročno otvoriti barem jedno reciklažno dvorište u svakoj gradskoj četvrti. Što se tiče, dakle, nismo zadovoljni ovim brojem, pokušavamo otvoriti veći broj reciklažnih dvorišta i nadamo ćemo dugoročno u tome uspjeti. Živite li u Hrvatskoj i ekološki ste osviješteni, vjerojatno ćete se najbolje osjećati kao stanovnik Velike Gorice. Ondje se mnogo ulaže u ekologiju i odvojeno prikupljanje otpada. Prepoznala je to i Europa, te su financirala njihov projekt Waste No Waste, odnosno nije za baciti. Radi se o projektu koji sugerira da nije sav otpad smeće. Pa su glavni ciljevi projekta i ono što želimo projektom promijeniti, između ostalog individualizacija odgovornosti građana pri odvojenom sakupljanju otpada, odnosno proizvodnje otpada, i infrastrukturno poboljšanje u samoj strukturi kontejnera za odvojeno sakupljanje otpada u gradu Velikoj Gorici. Zahvaljujući novcu Europske unije na 10 goričkih lokacija postavljeno je 30 kontejnera za odvojeno skupljanje papira, stakla i plastike. Gospodine Ružić, kako funkcioniraju ovi lijepi novi kontejneri? Pa znači, osnovne prednosti tih kontejnera su što su ukopani pod zemlju, znači 1,5 m ispod zemlje, a samo ovaj dio se vidi van. Znači, on ima veliki kapacitet. Na malo prostora postiže se velika količina sakupljenog otpada. Osim toga, imaju ove poklopce koji se sami zatvaraju, znači kod puštanja, tako da je uvijek kontejner zatvoren. Ne može ući kiša unutra, nema prosipanja otpada jer kontejner se ne može pomaknuti. Dizajnirani su u Finskoj, praktični su i bolje se uklapaju u okoliš od starih kontejnera. Velika Gorica treba biti primjer ostalim hrvatskim gradovima koji ne ulažu u odvojeno prikupljanje otpada i reciklažu. A upravo reciklažom možemo smanjiti otpad. I zato imate li stare novine, staklo, baterije, lijekove, namještaj, neka vam ne bude teško odnijeti ih na reciklažu. Budite primjer drugima, baš kao gospođa s početka naše priče.